U Dubrovačko-neretvanskoj županiji potvrđeno je 59 slučajeva oboljenja od COVID-19 infekcije. Od toga u kućnoj samoizolaciji je 39, a 13 osoba koje su pozitivne na koronavirus smještene su u opću bolnicu Dubrovnik. Dvoje pacijenata tijekom dana transportirano je za Split te za Zagreb. Riječ je o pacijentici kojoj se tijekom noći pogoršalo stanje te je intubirana i stavljena na respirator, a sukladno unaprijed zadanom protokolu prevezena je u respiratorni centar Križine. Što se tiče drugog pacijenta, njegovo opće stanje je dobro, ali je riječ o pacijentu koji je ranije bio na operaciji transplantacije bubrega, te će stoga iz predostrožnosti biti prebačen u Zagreb, izvijestili su iz županijskog stožera. Također, za sad se neće iznositi pojedinosti odakle je koja zaražena osoba, no kako smo jučer već izvijestili, potvrđena su dva nova slučaja u Kuli Norinskoj, što je ukupno troje zaraženih u toj općini. Potvrđen je još jedan slučaj u Pločama, pa je sveukupno na području doline Neretve zaraženo 5 osoba. U posljednje 24 sata nisu potvrđeni novi slučajevi kršenja samoizolacije, što je pohvalno, a građani se svakako pozivaju da ostanu u kućama i poštuju sve mjere. Podsjetimo, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji do sad su se oporavile 2 osobe. Do danas je na analizu poslano ukupno 466 uzoraka, a čekaju se rezultati jednog.